U našoj vedro emisiji, u emisiji Pretežno vedro i redovitoj džiradi idemo malo do Brača. Nedavno je osnovana udruga srednjoškolaca i studenata otoka Brača u suradnji s regionalnim infocentrom iz Splita, a danas u Pučišćima na Braču otvaraju info točku za mlade. Dio je to europskog projekta kojeg financira Open Society Institut iz Budimpešte, a u kojem sudjeluje 15 udruga s područja Slavonije i Dalmacije. Kroz tu info točku ćemo informirati mlade o događanjima. Naš cilj je osnovni kao naprijedi školstvo na otoku Braču i afirmira mlade da se kao poznaju sa zemljom. Na tu ideju smo došli jer smo već par godina u Splitu, pa smo vidjeli da imamo kao neki nedostaci kao što smo već sa Brača, pa želimo to malo ispraviti da kao naši ovi budući kolege budu u boljem položaju nego mi, na primjer. Rekao nam je to predsjednik udruge Vinko Kalajžić, a dopredsjednik Toni Glavinić dodaje. Infotočka to je koinformacijski centar otoka Brača, kao što imamo regionalni centar i infozonu u Splitu koja nudi sve informacije. Glavni cilj je projekta je uvođenje i osnaživanje organizacija mladih za mlade u procesu organiziranog informiranja i savjetovanja mladih. Dalmatinsko-slavonski projekt, kako ga naziva Ana Vrsalović iz regionalnog infocentra, početni je korak ka sustavnijem informiranju mladih. Mjesto gdje mladi mogu doći i pitati bilo koje pitanje koje njih zanima, gdje će udruga Brača uz pomoć nas pokušati pomoći tim mladima. A s time da ta infotočka je to recimo kutak u njihovoj udruzi u kojem imaju razne brošure, natječaj vezano za obrazovanje, vezano s putovanja, vezano s stipendije. Postoji Google, internet, da svi znamo kad nešto i uguglamo da tu bude šuma informacija od koje se nekad ne vidi stablo. Tako da recimo da mi u tom nekom smjeru idemo nekako usmjeravanja na prave informacije mladih. Pretežno vedro.